Duboki koncept zakona privlačenja duboko je ukorijenjen u ideji da naše misli i emocije imaju ogroman utjecaj na okolnosti koje privlačimo u svoje živote. Ovaj princip naglašava duboku međusobnu povezanost našeg unutrašnjeg svijeta i vanjske stvarnosti. Dok ulazimo u zamršenost ovog koncepta, otkrivamo razumijevanje da naše dominantne misli funkcionišu kao magnetske sile, privlačeći iskustva koja rezoniraju s našim mentalnim i emocionalnim stanjima. Zakon privlačnosti na djelu. Razmotrite one slučajeve kada se probudite osjećajući se frustrirano ili ljuto, nesvjesno postavljajući pozornicu za dan za koji se čini da se uspinje u niz nesretnih događaja. Ovaj fenomen se može pripisati zakonu privlačnosti na djelu. Kada gajimo negativne misli i emocije, nehotice emitujemo frekvenciju vibracija usklađenu s tim osjećajima, posljedično privlačeći odgovarajuća iskustva. Kao da univerzum reaguje na energetski signal koji emitujemo, isporučujući više onoga na što smo pretežno fokusirani. Na taj način postajemo aktivni sudionici u oblikovanju vlastite stvarnosti, bili toga svjesni ili ne. Transformativna moć vizualizacije. Zakon privlačenja djeluje kroz moć fokusa. Premještanje našeg fokusa s negativnih na pozitivne misli inicira transformaciju u našim iskustvima i posljedično u našim životima. Bilo da ste novi u konceptu ili ste dobro upoznati, postoje praktične svakodnevne prakse koje možete usvojiti da biste iskoristili ovu izuzetnu moć. 1. Vizualizacija, kreiranje mentalnih slika vaših željenih ishoda i njihovo držanje s nepokolebljivim fokusom pomjera vašu vibracijsku frekvenciju prema pozitivnom. Ovo poravnanje utire put vašim željama da ispolje pozitivnost. 2. Vježbanje pozitivnosti, uklanjanje negativnih misli i svjesno preusmjeravanje fokusa na ono što želite može biti transformativno. Kada se negativnost uvuče, preusmjerite pažnju na uzdižuće misli ili vizualizirajte svoja željena iskustva. 3. Umjetnost prepuštanja. Da biste u potpunosti iskoristili zakon privlačnosti, izbjegavajte pretjerano razmišljanje ili pokušaj da kontrolišete svaki aspekt svog života. Vjerujte u proces, prepoznajući da univerzum neprestano radi u vaše ime kako bi vaše želje ostvarile. Uloga podsvijesti. Da bismo savladali zakon privlačenja, razumijevanje kritične uloge koju igra naša podsvijest je fundamentalno. Radeći kao ogromna baza podataka, naša podsvijest pohranjuje uvjerenja, misaone obrasce i tendencije ponašanja nakupljene u našim životima. Ova duboko ukorijenjena uvjerenja često diktiraju ishode koje doživljavamo, čak i kada su naše svjesne namjere usmjerene u drugom smjeru. Reprogramiranje podsvijesti. Reprogramiranje podsvijesti uključuje zamjenu starih, ograničavajućih uvjerenja novim, osnažujućim. Afirmacije, pozitivne izjave koje odražavaju željene rezultate, vrijedan su alat u ovom procesu. Dosljedno ponavljanje afirmacija postupno ih potapa u podsvijest, stvarajući nove neuronske puteve i preoblikujući našu percepciju stvarnosti. Evo nekoliko afirmacija koje će vam pomoći da reprogramirate svoj podsvjesni um i povećate frekvenciju zakona privlačnosti. Ja sam magnet za pozitivna iskustva i obilje. Privlačim ljubav, radost i blagostanje u svoj život bez napora. Moje misli i emocije su moćni kreatori moje stvarnosti. Oslobodim se svih ograničavajućih uvjerenja i prihvaćam svoj puni potencijal svaki dan. Približavam se svojim ciljevima i željama. Integracijom ovih afirmacija u svoju dnevnu rutinu možete postepeno pomjeriti svoje podsvjesno programiranje prema pozitivnijem i osnaženijem načinu razmišljanja, poboljšavajući svoju sposobnost privlačenja željenih iskustava. Reprogramiranje sistema vjerovanja. Vaš sistem vjerovanja djeluje kao sočivo kroz koje percipirate svijet, utječući na iskustva koja privlačite u svoj život. Reprogramiranje vašeg sistema vjerovanja uključuje svjesnu zamjenu zastarjelih, ograničavajućih uvjerenja novim, osnažujućim. Ovo transformativno putovanje počinje samosvješću, identificiranjem uvjerenja koja mogu ometati vaš napredak i aktivnim radom na njihovom mijenjanju. Uloga upornosti. Na putu iskorištavanja zakona privlačenja, upornost igra ključnu ulogu.
Успіх, као што је рекао Вінстон Чурчил, није коначан, а неуспіх није фатален, е важна је храброст да се настави. Закон привлачења дјелује на принципу континуираног фокуса и непоколебљиве вјере у желјене резултате. Упорност укључује одржавање позитивног става и континуиране напоре у суочавању са недаћама. Да бисте илустрирали моћ упорности, размотрите причу о Томасу Едисону. Njegova nemilosrdna potraga za sjalicom sa žarnom niti pokazuje nepokolebljivu posvećenost potrebnu da se ispolje nečije želje. Ustrajavanjem u suočavanju s neuspjesima i neuspjesima, Edison je na kraju napravio revoluciju u svijetu. U vašoj potrazi da manifestujete svoje želje kroz zakon privlačenja, upornost postaje vaš saveznik protiv sumnji i izazova. Održavajući jasnu mentalnu sliku svojih ciljeva i vizualizirajući ih kao već postignute, ne samo da podižete svoju frekvenciju zakona privlačenja, već i pretvarate izazove u prilike za rast i ispoljavanje. Moć fokusa i energije. Fokus i energija djeluju kao dvostruki motori koji pokreću brod vaših želja naprijed u moru manifestacije. Zakon privlačenja duboko je pod utjecajem toga gdje usmjeravate svoju pažnju i energije koju ulažete u tim smjerovima. Svjesnim usmjeravanjem fokusa i energije ka svojim ciljevima fino podešavate frekvenciju zakona privlačnosti, čineći manifestaciju vaših želja vjerovatnijim. Razumijevanje dinamike fokusa je ključno. Ljudski mozak svake sekunde obrađuje ogromnu količinu informacija, zadržavajući samo ono što je u skladu s dominantnim mislima i uvjerenjima. Kada se koncentrišete na svoje želje, pojačavate njihovo prisustvo u svojoj stvarnosti. Vaš fokus djeluje kao svjetionik koji vodi zakon privlačenja da unesete u vaš život ono na što se intenzivno fokusirate. Energija prati fokus, sve što više energije ulažete u svoje misli i osjećaje koji okružuju svoje želje, to se više usklađujete s njihovim ispoljavanjem. Upućujući svoje misli pozitivnim emocijama kao što su radost i zahvalnost, pojačavate svoje namjere i šaljete snažne signale svemiru. Svijest i zahvalnost, alati za pojačavanje zakona privlačenja. Svjesnost je kompas koji vam pomaže da se krećete terenom svojih želja kada koristite zakon privlačenja. To uključuje usklađivanje sa svojim mislima, emocijama i svijetom oko sebe. Ako budete svjesni svog fokusa, možete svjesno preusmjeriti svoju pažnju na željene rezultate. Jedno moćno sredstvo za poboljšanje svijesti i pojačavanje frekvencije zakona privlačnosti je zahvalnost. Zahvalnost djeluje kao magnet, privlačeći više onoga što cijenite u svoj život. Izražavanje zahvalnosti za sadašnji trenutak i blagoslove koje trenutno imate signaliziraju univerzumu da ste otvoreni za primanje više. U zaključku, vaša sposobnost da manifestujete svoje želje zavisi od akcije. Iskoristite svoje vrijeme mudro, budite prisutni u trenutku i fokusirajte se na zadatke koji vode vašim ciljevima. Svaki korak, bez obzira koliko mali, doprinosi vašem putovanju manifestacije. Transformirajte svoj život poduzimajući dosljedne, svrsishodne akcije i manifestirajući svoje želje korak po korak.